sve samo izborne jedinice, ne znam koliko si izračunao da sad se gotovo u svakoj općini i gradu je više birača nego punoljetnih građana. A s druge strane, ako izbornih jedinica, da glas najviše vrijedi u petoj izbornoj jedinici je najmanje u Zagrebu. Je li po vama, ovo sad kako je vlada strojila ove izborne jedinice, je li to po vama dovoljno da se može išti izbore? Baš me zanima što će reći Ustavni sud. Malo čas smo razgovarali o tome, hoće li se uopće oglasiti ili neće. Taj ogroman nesrazmjer upisanih birača i broja ljudi koji stvarno žive u Hrvatskoj je po meni krajnje, krajnje suspektan za bilo kakvo i legalno i legitimno odlučivanje građana na sljedećim izborima. Ja očekujem da se Ustavni sud kao institucija koja bi se prva trebala očitovati o tome i na neki način donijeti određeni pravorijek oko toga da se oglasi i da upozori kreatore ovakvog izbornog zakona o izbornim jedinicama da se ne poštuju zapravo temeljni razlozi ili temeljne svrhe izbornih jedinica i izborne geografije kao što ju imamo mi u Hrvatskoj. Dakle, osim, nije niti jedan od onih kriterija koje je Ustavni sud postavio i zahtjeva zbog kojih je na neki način, ne na neki način, nego donio zakon, donio pravorijek o zapravo nepoštivanju ili uzanci ili on zahtjeva samog zakona, ništa od toga nije ispunjeno ovim prijedlogom koji se pojavio. Predstoji nam još nekoliko mjeseci. Da li je razgovor premijera sa ustavnim stručnjacima označio mogući početak ipak nekakvog ozbiljnijeg redefiniranja tog prijedloga koji smo, to ćemo tek vidjeti. Volio bih da jest. Ako se već ne sluša oporbu, jer se misli da on ima neke svoje parcijalne interese, bilo bi dobro poslušati ustavne stručnjake koji su nedvojbeno utvrdili. Dakle, ne samo da nije ispoštovana nekakva teritorijalna koherentnost zemlje i dobili smo ovo čudovište i nakazu koji smo dobili u prijedlogu, recimo, te sedme izborne jedinice, nego se ne poštuje niti vrijednost pojedinog glasa. Dakle, što je bio temeljni razlog da se ide u izmjenu ovoga zakona.